škola Džamaludin Čaušević od 1997. godine njeguje partnerstvo sa roditeljima. Unazad 4 godine imamo potpuno nekak drugačiji pristup partnerstvo roditelja i škole. Željeli smo da roditelji naše škole budu zaista partneri, istinski partneri i budu dio svakodnevnice u školi. Uspjeli smo kroz klub roditelja volontera koji već 2 godine je osnovan u našoj školi uraditi jako mnogo za naše učenike, roditelje i uposlenike. Projekat Save the Children koji je već 2. godina u našoj školi omogućio je da danas budemo u ovako jednom prekrasnom kutku. Pomogli su da se otvori kutak za roditelje i u ime roditelja škole Džamaludin Čaušević, učenika i uposlenika jedno veliko hvala. Ja sam Eldar Dasić, 9. sam razred ove škole i za mene je bitno da roditelji, odnosno moji roditelji i ostali roditelji budu priključeni u ovakve aktivnosti. Samim time ja se osjećam ponosno, dobar su primjer meni i svoj ostaloj djeci ove škole, također i u drugim školama. Veoma je lijepo znati da su roditelji uključeni tu. Daje mi neku dozu sigurnosti zato što uvijek znam da su moji roditelji u komunikaciji sa nastavnicima, uvijek znaju šta se dešava. Također moji roditelji imaju također sigurnost jer znaju gdje je dijete, da kako se ponaša, da li mu je u redu sve na času i slično. Ja sam Uhibić Ilhana, 8. sam razred i meni vrlo bitno, znači vrlo su bitni roditelji, volonteri, njihova kako kažem aktivnost u našoj školi, zato što prvobitno nekako osjećamo tu kako kažem neku vrstu sigurnost, zato što iako mogu nam pomoći bilo kom i bilo čemu, na primjer u smislu materijalno, da nam pomogu na primjer savjetom ili nečim sasvim petim što bi moglo da nas usreći, da nam pruži neku tu zadovoljstvo i sigurnost. Također, lijepo je vidjeti kada su tu roditelji da se druže sa našim nastavnicima, da nisu tu samo došli da pogledaju naše ocjene i vladanje. Znači, osnovna škola Džamaludin Čaušević od svoga nastanka ima izuzetno blisku saradnju sa roditeljima. U posljednjih nekoliko godina to je intenzivirano u smislu da smo prisutni u školi i mimo informacija školskih priredbi, roditeljskih sastanaka i slično. Dobili smo svoj kutak i ranije koji nije bio ovako lijep, ali imali smo svoje mjesto gdje smo se okupljali i planirali brojne aktivnosti. Neke od njih su humanitarni bazari, humanitarne aukcije kojima je cilj bio da se zaradi novac kako bi djeca otišla u školu u prirodi na ekskurziju i slično. Ovaj kutak imamo za cilj iskoristiti za intenzivnije druženje u smislu edukacije do edukacije, razmjene mišljenja i iskustava roditelja, da smo tu za djecu koja imaju u nekom momentu problem, za sve roditelje koji, recimo, mi jako puno učimo mlađe majke od starijih majki koji imaju djecu u starijim razredima, dijelimo iskustva i što je najvažnije, mi smo u školi, prisutni smo. Znači, ne može se desiti da dijete bude dugo prepušteno na neki način zlostavljanu, delinkvenciji ili nečemu. Mi smo tu, mi to vidimo, mi to čujemo, družimo se, bliski smo, prepoznamo na vrijeme i moram zaista naglasiti da je saradnja sa nastavnicima, menadžmentom i upravom škole bila pokretač svega ovoga. Upravo taj značaj tog trougla obrazovnog, roditelj, učenik, dijete ovdje je itekako izražen, itekako se njeguje i jako puno se radi na njemu. Znači, roditelji ne bi mogli ovo ništa napraviti da nisu dobili podršku, da nisu animirani neki roditelji od strane razrednih starješina i učitelja, da budu u svoju djecu, da budu u školi. Nekako imamo vrijeme, čini mi se, za sve, svugdje se pokušavamo ostvariti i dokazati, ali roditeljstvo od zadnjih godina stavljamo u neki drugi, čak i možda treći plan. Nemamo vrijeme za dijete, nemamo vrijeme da dođemo na informacije, a to je ono što bi u stvari trebao da bude prioritet svakog roditelja, jer dani koji propustimo sada ne mogu se vratiti. Djeca kad su mala, žele da imaju roditelje u sebe, žele da se obraduju roditelji njihovoj dobroj ocjeni, da budu zajedno s njima tužni kad imaju nižu ocjenu i mislim da sada dok su djeca u osnovnoj školi, roditelji su im itekako potrebni za sve ono što dolazi nekad poslije. Ja sam Neida Hođić, učenica sam 9. razreda osnovne škole Džamaludin Čaušev. Danas sam ovdje prilikom da se zahvalim roditeljima, volonterima na ukazanom razumijevanju i pomoć koju su pružili u ovih nekoliko godina dok su sa nama. Također bi se željela zahvaliti što su pomogli našim učenicima jer su platili 7 ekskurzija za učenike koji nisu u tako dobroj socijalnoj situaciji. Osim toga, oni su svakom učeniku kojem je uplaćena ekskurzija dali po 50 kn
Kajmova džeparca. I to nije sve, on također organizuje humanitarni bazare gdje prikupljaju novac za djecu koja imaju problema sa novcem, koji ne mogu u sebi uplatiti sve ono što bi htjeli. I na kraju bih željela samo da im predam zahvalu, jednu malu čestitku u kojoj govorimo, sve zahvale koje imamo prema njima, riječi, hvali, sve što su za nas učili ovu godinu dana. Pored naše prisutnosti u školi i na neki način te socijalne podrške, jako mnogo smo uradili na humanitarnom radu i na podršci u tom smislu našim učenicima. Vremena su jako teška, na neki način iz godine u godinu sve je teže i škola u prirodi, ekskurzija na neki način za neku djecu je postala nedostižna. Svi mi znamo šta su te ekskurzije i škole u prirodi. Kada se sjećamo svog djetinjstva, mislim da između ostalog to su nam najljepša sjećanja na druženja sa našim školskim drugarima. I mislim da je zaista veliki zločin uskratiti to djeci ukoliko postoji ikakva mogućnost da im se to ostvari. S tim ciljem smo mi počeli prije 2 godine da osnivamo vrlo često humanitarne bazare u našoj školi nekih svakih mjeseca, odnosno 2 mjeseca. Zatim imamo humanitarne aukcije na našoj Facebook stranici Roditelji volonteri osnovne škole Džemaludin Čaušević, na kojoj nam privrednici, biznismeni naši jako puno pomažu, doniraju nam svoje usluge, proizvode koje mi prodajemo na humanitarnoj aukciji. I uspjeli smo prošle godine, nakon 3 godine, poslati učenike završnih razreda na ekskurziju. Također realizovana je i škola u prirodi, realizovan je izlet i ove godine istim intenzitetom smo nastavili, tako da se naši maturanti već vratili sa ekskurzije, pripremamo školu u prirodi, jednodnevni izlet, posjete pozorišnima, kinima, u sve ostalo što radimo imamo stipendije za odlične učenike, imamo prehrambene pakete, pakete sa higijenskim potrepštinama, lijekove, sve ono što nekom djetetu u jednom momentu zatreba, a u tom momentu roditelji nisu dovoljno sretni da mogu to svom djetetu priuštiti.